sad dolaskom u Hajduk, ti činiš ogroman, ako opravdaš, ako igraš dobro, ti činiš ogroman korak prema reprezentaciji. I sad ja, mislim, Miljak igram ovu poziciju i ja ga gledam. On radi, znaš koju stvar dobro radi? Uđe dijagonalno. Najteže čuva igrače koji uđe dijagonalno. Ne znaš, hoće ga uze vezni, hoće ga uze protivnički bek ili krila. I to radi pametno. Samo nek se vidi, svaki put dijagonalno ide. I ruši cijelu koncepciju tu protivničke obrane. Jel po tebi, jel bolji od tebe? Jer znam da si svojevremeno govorio da si ti najbolji lijevi bek. Ja vjerujem u sebe šta ja mogu i možda je... Ne bi se uspoređivao s drugim, ali na terenu ne priznaje nikome da je bolji. Znam dobro šta mogu. Posebno kad se napada. A kad pogledaš ove ostale, ne samo Hajduk, nego dečke u reprezentaciji koji su na tvojoj poziciji, Sosa, Barišić i ostali, kako ti se one čine? A to su sve top igrači. Barišić igra u Glasgowu, Sosa igra u Stuttgartu. Ne bi bili tamo da nisu kvalitetni. Ali možda se neće složiti, ali obrambeno, meni je obrambeno Strinić najviše duela uzeo. I to ja sad ne govorim ovako se reka, to imaju, imaš sve te platforme i vidiš, on igra top obranu. I neke stvari, na primjer, gledaj sad ovo. Kad je Guardiola napravio ono proti Španjolaca. Sastavi samo, bilo je, nema veze, on je mlad. Da je to napravio Strinić, čovjek ne mogao doći kući. Da, to bi bilo godine. Mora biti mjesec dana na Maldive se kupat da se ovi oporave u glavi da on može ući u Split. Razumiš me, to je samo... Da, zato što nekako kad gledaš Strinića su uvijek podcjenjivali po pitanju toga. Nisu ga baš smatrali kao nekog kvalitetnog, ali evo za Guardiola je drukčija situacija. Guardiol je stoper, da. On nije bek. Da. Ali ako ćemo od najpodcijenijim igračima, meni je Strina. Ali ako gledaš, ako se razumiš u nogome, vidiš koji posao radi zada. A nije lako, vjeruj mi. Beku nije lako. Pogotovo kad igraš u četvorci. Ti možeš cijelu utakmicu pedalare, ali jedan put uže iza leđa, ti si gotovo loša ocjena. Da. A moraš istrčati minimalno 10-12 km, 13, razumiješ? Thank you.